Vode se pregovori da Doyle dođe po tebe. Dobro. Molim te, do daljnjeg TO ne puca. Dobro. Ali to je do daljnjeg. Alo. Da. Stjepane, daj mi ti onoga Ganića, molim. Evo ti. Slušam, Alija. Alo, Ganiću. Molim. Imaš puna ovlaštenja u moje ime da ne režiš dok ne nađem, dok se ne nađem tamo u zgradi u predsjedništu. U redu. Dakle, sve ima, sva tvoja naređenja su i moja naređenja. To je zapravo bio državni udar. To je državni udar. A zašto je to državni udar? Prije svega vidite kaos u Sarajevu, kako to sve skupa funkcionira. Alija Izetbegović je predsjednik predsjedništva, njegov zamjenik je Stjepan Kljujić. Dakle, bespogovorno on kaže Ejubu Ganiću, ti si moj zamjenik. I time derogira svako normalno funkcioniranje predsjedništva Bosne i Hercegovine, ma kako krnje. Nikad u Hrvatskoj ovome nije vodena onakva rasprava kakva ona zaslužuje. Ovime se bjelodano pokazuje da će dakle muslimani isključivo se posvetiti obrani onoga što oni jesu i ovakvo jedno derogiranje ostavlja Hrvatima zapravo jasan dokaz da se tu radi o nečemu, o potpunom nefunkcioniranju bilo kakve zajedničke vlasti koja bi njima omogućavala bilo kakvu sigurnost, da neće biti dovedeni u onu poziciju kakvu su bili dovedeni od srpskih snaga.